Dobro večer, ovo je drugi Inkscape tutorial. Ovaj put ću pričati o efektima koje možete uraditi sa tekstom i sa slovima. Napisat ću ovdje neki tekst. Inkscape. Dakle, sad u ovom tekstu, kao što vidite ovdje, možete promijeniti font u ovom padajućem meniju. Na primjer, stavit ću da bude Arial. Možete mu promijeniti veličinu. Također, ovdje možete odrediti da li će biti zadebljan, zakošen, zadebljan, zakošen. Ako imate više redova teksta, kao na primjer sada, preko ovih ikona ovdje možete odrediti da li će da bude centriran tekst po levoj ivici, po sredini ili po desnoj ivici. Zatim ovdje možete preko ovog subskripta i superskripta odrediti da li će neki deo teksta biti u superskriptu ili subskriptu. To izgleda ovako, na primjer ovaj drugi deo reći ću napraviti da bude superskript, to izgleda ovako, ili subskript ovako. To možete koristiti za neke formule ili preko ovih ovdje opcija možete menjati spacing between lines, to znači da možete menjati razmak između ove dve linije preko ovih ovdje malih truglića, povećavati ili smanjivati, ili direktno kucanjem željene vrednosti. Ovdje menjate razmak između slova, također preko ovih malih truglića ili direktno kucanjem vrednosti ovdje. Dakle, ukucate vrednosti, pritisnete Enter na tastaturi. Ovdje se menja razmak između reči. Sada ću to da vam pokažem, samo ću da ovdje postavim da ovo bude u jednom redu. I razmak između reči menjate na ovaj način, kao i ove prethodne opcije. Dakle, preko ovih malih truglića ili možete kucati direktno vrednost koju želite. Horizontal kerning, to znači koliki će biti horizontalni razmak od kurzora pa na desno. Dakle, na primjer, ako postavim kerning ovdje između K i S i povećam kerning, povećavat će se samo razmak između slova K i slova S. Kao što vidite sada. Također možete postaviti i na početak i povećavati kerning. To možda bude korisno kada budete tekst stavljali na kružne linije. To ću vam pokazati. Ovdje je vertikalni shift. To znači tekst će biti pomeren gore ili dole. Desno. Dakle, samo onaj tekst koji je desno od kurzora bit će pomeren gore ili dole. S tim što ovaj horizontalni kerning i vertical shift možete menjati i preko pričice sa tastature. Dakle, držite pritisnut Alt taster i kurzorskim tasterima levo i desno pomerate kerning, odnosno vertical shift. Ova ovdje opcija je interesantna. Character rotation, zato što ona rotira izabrani deo teksta. Dakle, ja ću sada da izaberem ovaj deo teksta Inkscape i rotirat ću ga za izvestan broj stepeni, na primjer 10 stepeni. Dakle, isto možete da menjate vrijednosti preko ova dva mala truglića ili direktno da ukucate željeni broj stepeni za koji će deo teksta biti rotiran. Zatim, ove dve posljednje ikone služe da se odredi da li će izabrani tekst biti horizontalni ili vertikalni. Svaki tekst dalje kako pišete, pisat će se vertikalno. Vratit ću ga sad u horizontalu. Tekst možete menjati i na ovaj način. Dakle, samo kliknete ovu ikonu i kliknete ovdje u tekst i nastavite dalje da pišete tekst. S tim što možete to raditi i na drugi način. Preko ove ikone ovdje T. Dakle, prvo morate selektovati tekst i preko ove ikone ovdje T. Možete menjati također osobine teksta, možete menjati vrstu fonta. Naprimjer, stavit ću da bude ovaj font. Možete menjati layout kakav će da bude i razmak između linija, veličinu fonta. I s tim što će sve izmjene biti vidljive tek kada pritisnete apply. Također u ovom ovdje delu možete i menjati sam tekst.
ali također će i izmene, također će izmene biti vidljive kada pritisnete apply ovdje. I zatim mogu da zatvorim ovaj prozor. Sa tekstom možete raditi isto što i sa ostalim objektima što sam vam pokazao u prošloj epizodi, dakle možete promijeniti boju teksta preko ove ovdje palete boja. Možete tekstu menjati boje i preko ove ovdje ikone Edit Object Colors. Možete ovdje blurovati malo tekst. Možete umanjiti opacity, odnosno alfa, to je o tome providnost, opacity umanjite ovdje, to je također providnost. I boju možete menjati, namjestiti precizno kakvu boju želite preko ovih ovdje slajdera za RGB vrednost. Zatim možete i tekstu također postaviti gradijent kao i običnim objektima, sad ću malo da izmenim ovaj gradijent, na primjer da krene od crvene boje i da se završi sa nekom žutom, s tim što ću alfa karo staviti na 255 da ne bi bilo providno, da biste bolje vidjeli efekt. Također preko ovog editora ovdje može se menjati ugao gradijenta i ovako dobiti neki raznobojni tekst. Također možete namjestiti da bude radijalni gradijent, možete stavljati i paterne u tekst pa da slova budu sa nekom teksturom, na primjer u ovom slučaju kamuflažno, ali može da bude bilo koje, možete da uvezete neku sliku. Možete postaviti i stroke, da odrediti boju strojka koja vam odgovara. I možete izabrati stil stroka, dakle da li će biti tanji ili deblji. I umjesto ovih ovdje oštrih prelaza, dakle vidite da su malo su ćoškasti prelazi, da ih postavite da budu zaobljeni ili ovako malo ublaženi. Također strok može da bude i kao tačkice. I dakle imate dosta opcija da s kojim možete da radite. Dobro, sada ću da sklonim strok, nije više potreban. Također na tekst možete primijeniti različite filtere. Ovdje u menu Filters imate jako puno filtera. Neću sada sve da vam objašnjam, samo ću vam poneki ovako pokrenuti da vidite kako to otprilike izgleda. Dakle, pri velikom zoomu ovo ne izgleda baš nešto naročito, ali pri manjem zoomu ovo lepo izgleda. Ovdje imate veliki broj filtera, tako da najbolje da sami eksperimentišete. Ako želite da dobijete senku na ovom tekstu, to možete raditi na dva načina, ili preko filtera. Dakle, preko filtera Shadows and Gloss možete dobiti automatski senku, recimo Drop Shadows, ostavit ću default vrednosti. A možete i senku napraviti ručno na sljedeći način, tako što izaberete objekat. Duplirat ću objekat, pritisnut ću CTRL i D na tastaturi, vidite objekat je sada dupliran. Promijenit ću boju ovoj senci da bude siva, pritisnut ću taster Page Down na tastaturi da spustim ispod i preko kurzorskih tastera malo ću pomeriti ovu senku i blurovat ću je. Dakle, stavit ću neki mali blur, recimo ovako, i opacity recimo da bude malo providan, i recimo ovako, i dobili smo jednu finu senku. Sada ću vam pokazati kako da tekst postavite na neki kružni objekat ili na krivu liniju. Za početak ću iskoristiti ovaj krug. Dakle, treba kliknuti na tekst i držiti Shift i kliknuti na krug. I u ovom ovdje menu tekst kliknuti na Put on Path. I kao što vidite, sada tekst prati ovu kružnicu ovdje, s tim što ako želite da vam tekst bude na vrhu, onda trebate rotirati ovaj krug za određeni broj stepeni, recimo ovako nešto, i dobit ćete ovako zakrivljen tekst. Još ću malo da ga poravnam, zato će mi pomoći ova ovdje linija, dakle
držimo pritisnut levi taster miša na manjeru i povećam na dole i postavim negdje ovdje i otprilike ću da zarotiram ovaj krug da početno i krajnje slovo dodiruje ovu liniju otprilike. Evo recimo ovako nešto. S tim što ako izbrišete krug, on će se i tekst vratiti na originalnu vrednost, tako da ako ne želite da vam se vidi ovaj krug, ono što možete da uradite je da kliknete na njega i da ga načinite da bude bezbojan, kliknuti ovdje ili ga pobeliti u zavisnosti od toga što vam je potrebno. Ja ova dva objekta sada mogu da grupišem, dakle, ako ste isključili boju sa kruga, nećete više moći da ga selektujete, ali možete ovako da ga selektujete, pritisnite ovdje levi taster miša i držite i ovako napravite jednu grupnu selekciju i selektovat ćete i tekst i krug i pritisnut ću CTRL-G na tastaturi da bih grupisao ovaj objekat i u slučaju da mi opet zatreba taj krug. I na primjer stavit ću ga negdje ovdje i sada možete ovdje u sredini napraviti neki grb ili što već želite. Mogu da učitam to sa clipart galerije. Ja recimo ovako nešto i kliknut ću na open. S tim što ga moram malo smanjiti. Evo sad sam ovdje dobio kao neki grb. Mogu da centriram ova dva objekta. Također, ne znam se da li sam to pomenuo u prethodnoj epizodi, objekte možete pomerati i preko kurzorskih tastera. Dakle, kliknete na objekat koji želite pomerati i preko kurzorskih strelica možete ih pomerati gore, dole, levo ili desno. Kada kliknete na tekst i ako želite sad ovakvom tekstu da promijenite boju, ako kliknete na neku boju, automatski će i ovaj krug da dobije boju. Ako to ne želite, pritisnite kombinaciju tastera CTRL-U da razgrupišete ova dva objekta i samo promijenite boju objektu, recimo ovim slovima kojima želite da menjate boju, a krug ponovo postavite da bude nevidljiv. I tekst samo vratite ovdje. I evo, dobili smo recimo ovako neki grb. Također, umjesto kruga možete koristiti i bilo koje krive linije. Opet ću da napišem tekst Inkscape. I sada ću da uz pomoć bezier alata napraviti neku krivu liniju. Evo recimo ovako nešto. Nije ni bitno kako će biti kriva linija, samo bitno da vam pokažem kako će efekt da izgleda. Dakle, isto, selektujete prvo tekst, pa selektujete krivu liniju i kliknete ovdje u meniju tekst i put on path i tekst će biti postavljen na liniju. Ako želite da vam tekst bude ovdje negdje na sredini, to će lako da se napravi. Dakle, kliknut ću na ovo A ovdje i na početak teksta i sa razmaknicom, odnosno space tasterom, ću namestiti tekst tamo gdje želim. Ili uz pomoći kerning alata, tako što držim pritisnut alt taster i pomerati kurzorskim tasterima tekst precizno tamo gdje ga želim. Također možete to uraditi i preko ovog ovdje, preko ovih strelica ovdje. Također, tekst mogu udaljiti od linije ili ga približiti ili čak spustiti sa donje strane linije. S tim što isto važi kao i kod kruga malopre, a ako ne želite da vam se vidi ova linija, dakle kliknut ću na liniju i uklonit ću stroke linije. Evo ovdje stroke point i kliknut ću na ovaj X i linija će biti nevidljiva i dalje vi možete raditi sa tekstom što god želite.
Eto, to je priča o efektima sa tekstom u Inkscape-u. Toliko za ovaj put, hvala na pažnji i doviđenja.